2006. godine Kanton 10 prvi u federaciji počeo realizaciju projekta ranog otkrivanja raka dojke i on se, zahvaljujući potpori županijske vlasti, provodi i danas bez jednog dana prekida. Međutim, oboljelima od karcinoma veliki problem predstavlja to što zbog terapije i kontrolnih pregleda moraju putovati do Mostara. Sa svim problemima se možemo nositi, vjerovali ili ne, ali sa tim što nemamo liječnika kod nas u našoj županijskoj bolnici gdje nam je potreban, jako potreban liječnik, mislim da je to jedan od najvećih problema. Anđa Grgić se s opakom bolešću bori od 1996. Odlasci u Mostar iscrpljuju je i fizički i financijski, a bolest se stalno vraća. Staziralo i dolije i onda ja sam to i nakon 5 godina otišla mi na kosti, na kuk. To sam zračila. Svaki put otiđu u Mostar, nikom ništa. Kad pitam, ne mreš dobiti. Sad vi zamislite da ona ode tamo svako malo, po 50 maraka najmanje ima gorivo da plati, mora pojest bar jedan sendvič ili ne mora ništa, nek ponese iz kuće. I zamislite vi taj trošak za nju, na stranu trošak, sve će ona zaboraviti. Ali ta bol, povraćanje, nus pojave, sve ostalo, mislim da je to još gore. A sve to bi, da nije bilo problema s kadrom, mogla obavljati u svome gradu. Evo imam obavještenje da će uskoro, znači već idući mjesec, najvjerojatnije onkolog dolaziti u Livno, kao što je bilo i prije ove situacije sa bolovanjima. Inače, odsjek za onkologiju je zamišljen tako da se bolesnicima daje terapija i da zdravstveni djelatnici prate i nadziru njene eventualne nuspojave, dok sve ostalo vodi Mostarska sveučilišna klinička bolnica.